Hrvatice i Hrvati, ovo je arhiv hrvatske iranistike, idemo dalje. Vi koji pratite ovaj kanal znate o čemu se radi. Na ovome mjestu iznosimo sve relevantne znanstvene i ostale radove, kao i znanstveno popularnu literaturu i radove i članke u svezi iranske teorije o etnogenezi Hrvata. Evo, za sada se referiramo na ovu knjigu. Ko su dakle Hrvati, revizija etnogeneze, izdana od Znanstvenog društva za proučavanje podrijetla Hrvata, jedan od najrelevantnijih radova što se tiče hrvatske iranistike. Naravno da ćemo nakon toga obrađivati premnoge članke iz ove knjige. Dakle, staro iransko podrijetlo Hrvata, zbornik Simpozija iz 1998. godine, također za vas sve koji pratite hrvatsku iranistiku, nezaobilazna knjiga, jednostavno ono što se tim popularnim rječnikom kaže must have. Znači, nabavite ovu knjigu, još uvijek se može nabaviti u pojedinim antikvarijatima. I naravno koristit ćemo i legendarni treći zbornik podrijetlo Hrvata, zbornik radova sa Znanstvenog simpozija u Pregradi 2006. godine. Naravno da ćemo koristiti i mnoge druge knjige hrvatskih autora i mnoge znanstveno popularne članke sa mnogih internetskih portala koji su sad razasuti po portalima kao što je Kamenjak, Croativ.net i Hu Benedikt i tako dalje. Sve ćemo to staviti na jedno mjesto i pokušati napraviti jedan relevantni arhiv hrvatske iranistike, nešto što do sad nije napravljeno, nešto što do sad fali u internetskom prostoru. Na društvenim mrežama se mogu pronaći svakakvi članci, neki od njih dobri, neki manje dobri, neki spekulativni. Ono čega ću se ja držati ću se znanstvenih radova. Ako to bude nekakav znanstveno popularni ili manje više spekulativni dakle rad, onda ću vam to naglasiti. Dugoročni plan je na ovom mjestu i pročitati najglavnije ili dati poveznice za najrelevantnije radove sa hrvatske metapedije, a koji se tiču etnogeneze Hrvata. Dakle, krenemo dalje, još uvijek čitamo iz ove kultne knjige Tko su i dakle Hrvati, revizija etnogeneze. Danas nam je na redu Andrija Željko Lović, znanstvenik sa Instituta Ruđer Bošković, preminuo nažalost 2019. godine, jedan svestrani znanstvenik koji je bio duša i srce Znanstvenog društva za proučavanje podrijetla Hrvata. Pažljivo slušajte naslov koji ću pročitati, odnosno njegov rad: Znanstvena dokumentiranost protudokaza antičkom predslavenskom podrijetlu Hrvata. Znači, bavimo se obrnutom stvari od prošlog članka, dokumentiranost protudokaza. Koliko su protudokazi za antičko predslavensko podrijetlo Hrvata valjani. Uvod. Ključno znanstveno pitanje od kojega bitno zavise značenja većine dosadašnjih nepoznanica i nejasnoća u vezi etnogeneze Hrvata je sljedeće. Da li su Hrvati po starosti srednjovjekovni i prvotno slavenski narod koji prije nije postojao i pojavio se tek od velikih selidbi nakon raspada Rimskog carstva, ili se naprotiv etnički već izdvajaju kao antički predslavenski Hrvati, to jest prahrvati, bilo po pisanim dokumentima ili materijalnoj kulturi, različiti od drugih antičkih etnoskupina već prije Rimskog carstva. Rješavanje starosti podrijetla ovisi ne samo o dostupnoj dokumentaciji i metodama
njezina proučavanja, nego podjednako i u načinu omeđivanja pojma hrvatskog naroda. Ako ga svrstamo isključivo i jednostrano kao jezičnu zajednicu, označenu današnjim hrvatskim jezikom, kojim prevladava štokavski standard, onda Hrvati jedva da postoje od srednjega vijeka, a u užem smislu novoštokavskog standarda tek nakon Ilirskog pokreta. Naprotiv, ako se Hrvati shvate kompleksnije, to jest kao kontinuitet etnokulturalne i antropološke zajednice, onda su oni mnogostruko stariji od sadašnjeg jezika kojim govore. Obzirom na ideološko-političke potrebe, kroz proteklih 7 desetljeća Jugoslavije, ondje je nametan gotovo isključivo lingvistički slavensko-srednjovjekovni pristup našoj etnogenezi, jer to najbolje podupire skraćivanje hrvatske povijesti, kako je to nazvao dr. Ivan Biondić, historija redukta, i mogućnosti dokidanja hrvatstva. Ostali etnokulturni i antropološki pristupi su potiskivani i odbacivani kao suvišni i nepodobni pod etiketama rasizma, klerofašizma, ustaštva, pa čak i islamskog fundamentalizma, zamislite. Nažalost su takvi neznanstveni ideolopolitički pristupi kroz dirigirano obrazovanje i selekciju podobnih znanstvenika i istraživanja duboko već ucijepljeni u svijest i u javno mišljenje sve do danas, pa će trebati još dosta vremena da se potpuno shvati sva besmislenost i dalekosežne štete koje je to nanijelo predodžbi o nama i samoj opstojnosti Hrvata. Dakle, zapitajmo se svi što nam je svima napravila jugoslavenska dogma koje se slijepo držimo zadnjih 200 godina kako u politici, tako i u znanosti i obrazovanju. Jezični argumenti. Jezični argumenti su najčešći protudokazi kojima se opovrgavalo starije antičko i predslavensko podrijetlo Hrvata. Govorni jezik naroda nije nužni niti neodvojivi dio njegove etnokulture, jer se zbog raznih razloga može i potpuno zamijeniti drugim jezikom, a da se pritom ne izgubi i ostala etnokultura, niti da kako ne mijenja izvorno antropološko podrijetlo tog naroda. Na primjer, zbog vanjsko-političkog pritiska, gospodarskih pogodnosti ili kulturnih utjecaja susjeda, kao u slučajevima Iraca, Židova, američkih Indijanaca, niza sovjetskih naroda itd. Evo recimo Abhazija, Turkmenija, Gruzija, Nagorno Karabah, svi oni znaju ruski jezik, ali imaju i svoje jezike, ili su neki od njih zamijenili u potpunosti svoj domaći jezik sa ruskim jezikom. Znači, moguće, jezik nije i ne može biti jedini i glavni kriterij. Unatoč takvoj posudivosti i prenosivosti jezične nadgradnje, koja nije nužni niti stalni dio etnokulture, jezik i njegovi dijalekti ipak mogu biti pomoćni, ali ne i jedini niti glavni pokazatelj za etnogenezu nekog naroda. Ali to samo u slučaju ako je njegov jezik duže vrijeme razvijao spontano i u prirodnom kontinuitetu bez vanjske prisile. U ostalih naroda gdje je današnji njihov jezik naknadno nametnut i bitno preoblikovan silom susjeda, takav je jezični kriterij za etnogenezu znanstveno bezvrijedan. To uglavnom važi za Hrvate, od kojih se jezik razmjerno spontano razvijao do negdje 1914. godine, nakon čega je njegov prirodni razvoj u Jugoslaviji sve donedavna bio ideopolitički presječen i dirigiran. Nakon toga je u Hrvatskoj nametnut takozvani novoštokavski standard hibridnog srpsko-hrvatskog tipa, često i pod izravnom vojno-policijskom prisilom napose
od 1918. pa ponovo 1945. 72. i tako dalje. Zbog takvoga oktroiranog nametanja javni i administrativni jezik u Hrvata danas nema znanstvenu vjerodostojnost i pokazatelja za našu etnogenezu. I eto odgovora još jednoga opetovanog Maritu Mihove u Letici, koji u hrvatskom tjedniku sustavno širi jugoslavensku šizmu na tragu Radoslava Katičića i Nevena Budaka, a glumi hinjeno velikog Hrvata, pojavljuje se u stožeru Tomislava Jonjića, piše za hrvatski tjednik i tako dalje. A jedini kriterij mu je slavenstvo tipa Radoslava Katičića i jezik kao odrednica naroda. Jezik jednako narodu. Isto tako, kao što su govorili Katičić i još neki prije njega. Zato sa jezičnog gledišta današnji Hrvati formalno pripadaju slavenskoj jezičnoj skupini. Formalno. Iako je značajan slavenski udio u Hrvata bio vidljiv i prije 1914. Čak i uz takve uvjete jezičnog razvoja, omjer slavenskih i neslavenskih crta u gramatičkom sustavu središnjih hrvatsko-srpskih dijalekata sasvim je netipičan u slavenskom svijetu. Znači ne govorimo kao drugi Slaveni, ili ne u potpunosti. Neslavenski udio veoma visok, gotovo sav je vrlo star, izuzetno je dobro apsorbiran i harmonično raspoređen na sve dijelove strukture jezika. Neslavenski karakter primaju one sfere jezične strukture u kojima je slavenski tip osobito specifičan. Slično je i s visokim udjelom neslavenskih prednjoazijskih elemenata u nošnjama i narodnim običajima istih krajeva, što se slaže i s raširenjem neslavenskog dinarskog antropološkog tipa ovih područja. To u stvari znači da po današnjem narodnom govoru i folkloru baš povijesna područja srednjovjekovne Hrvatske među svim slavenskim narodima imaju razmjerno najmanje slavenskih elemenata, što je pokazala kasnije i genetska struktura, odnosno genetski ispitivanja haplotip EU7, koji je kasnije promijenjen u I2 ili I2A i tako dalje, podgrupe koji je sa radom Semino Primorca i ostalih 2000. godine u časopisu Science zgromio Slavene i Srbe i tako dalje, notorne Jugoslavene. Primorac se izgleda izletio sa tim radom da bi onda Rudan ispravljao te podatke, pa dobio još veći neslavenski udio, pa onda ponovo ispravljao te rezultate da bi taj neslavenski dio smanjio, tako da ove rasprave na internetu o haplotipovima, o genezi u smislu haplogrupa, genetike i tako dalje su potpuno neutemeljene. O tome postoje neki radovi koji ću ovdje pročitati. Etnokultura i antropologija. Za ostale etnokulturne pokazatelje i simbole u Hrvata, na primjer za heraldičku šahovnicu, baloviti troplet i starohrvatske crkvice koje su naspram Slavena specifične za Hrvate, slavisti neodređeno i a priori tvrde da su bili opće rašireni i nespecifični motivi koji ništa određeno ne govore o podrijetlu Hrvata. Naravno, njima ne govore. Ovo samo donekle važi za hrvatski grb, koji se osim Hrvatske i Irana još ponavlja na području Beneluxa i drugdje. Međutim, bar u pogledu tropleta i starohrvatskih crkvica je poznata i neosporna činjenica da se oni u sličnom obliku ne nalaze u Europi sjeverozapadnog Hrvatske, ali su rašireni na istoku, napose od Kavkaza do Irana i Afganistana. Da se najraniji takav pleter pojavio u Mezopotamiji još od 4. tisućljeća, a u Iranu 2. tisućljeća prije Krista, a slične su crkvice napose česte u povijesnoj Armeniji. To bi bila
napomena i opaska na koju se poziva Andrij Željkorović, a potiče od našeg akademika Bauera. Glede ostalih etnokulturnih, vjerskih i antropoloških pokazatelja u Hrvata, koji također znatnim udjelom upućuju na istočne veze sa jugozapadnom Azijom, naši slavisti se na to jednostavno ne obaziru i prišućuju ih, jer tu nemaju nikakvih konkretnih protudokaza u prilog srednjovjekovnog slavenstva. Povijesni zapisi su također potencijalno korisni kao putokaz etnogeneze, ali se u nas često ne navode njihovi izvorni podaci, nego različita tumačenja, prerade, dodaci i slične verzije koje uglavnom zamagljuju ili izvrću smisao izvornika. Takve su, na primjer, uobičajene manipulacije s navodima popa Dukljanina ili Tome Arhidžakona, za koje slavisti tvrde da oni navodno smatraju Hrvate za Slavene, iako se u njihovom izvorniku Hrvati izričito navode kao Goti arijanske vjere. Evo vidite, naravno da je dana moć Budaku i sličnima da to rješavaju Račkom, Šanjeku, Štrosmajeru, ne znam. Evo, a kamoli ovoj novoj gardi, kao što je recimo Heršak, Alemko Buhak, Dunja Rončević-Brozović i tako dalje, ima ih ko partizana. Napose Porfirogenet, kojega se smatra ključnim izvorom za podrijetlo Hrvata, po slavistima bi trebao potvrditi da su Hrvati doseljeni Slaveni iz Zakarpaća, ali u njegovu izvorniku na grčkom to je pisano drukčije i neodređeno. Sada je tu taj navod koji bi mogao staviti na ekran da vidite o čemu je riječ. To ćemo sada uskočiti jer je u stvari nemoguće to pročitati. Ali kaže dalje, iako je ovo jedan od rijetkih zapisa koji izrekom navodi doseljenje Hrvata na Jadran, on je dvojben i nejasan glede njihove prvotne pradomovine kao nepoznate Bagibareje, koja je pored Frangije i Crnoga mora, što mogu biti Karpati, ali i sa podjednakom vjerovatnošću, na primjer, i Kavkaz, a to se može pobliže odlučiti tek dugim materijalnim pokazateljima izvan Porfirogenetovog teksta. To je naravno utvrdio Aleksandar Majorov svojom monografijom Velika Hrvatska 2006. godine, ključnom za Hrvate, a koja je objavljena u lažiranom prijevodu kuće Meridijan i njezinoga šefa, pokojnog akademika Dragutina Feletara, koji je to zafeletario, stavio lažni uvod, iskrivio zaključke, stavio nekakve karte u kojima je pomakao tu Hrvatsku satanajsa 1000 km unutar Europe i tako dalje, falsifikat do falsifikat. U svakom slučaju, on višekratno izričito navodi Veliku ili Bijelu Hrvatsku, ali je njezin smještaj i opseg nejasan. Glede Slavena, on ih u pradomovini navodi kao susjede Hrvatima, što bi značilo da tada nisu bili istovjetni. Treba to primijetiti. Dok zatim uz Jadran spominje Hrvatsku kao jednu od država Sklavinija. Iz ovih i drugih srednjovjekovnih zapisa slijedi da su tada pojam i razgraničenje Slavena još bili jednako nejasni i magloviti, kao na primjer za Ilire u Antici, te da su onda vjerovatno postojali pravi Slaveni u užem smislu, ali i drugi širi Slaveni, to jest njihovi neslavenski susjedi. S obzirom da se među takozvanim Slavenima upravo Hrvati najranije jasno izdvajaju u državno-pravnoj organizaciji i specifičnoj ranoj etnokulturi, to je baš za njih logično da su pripadali tom širem krugu predslavenskih susjeda ili bar donekle neovisnog podrijetla spram ostalih slično jezičnih Slavena. Aleksandar Majorov u svojoj monografiji stavlja Hrvate na početak slavenske etnogeneze, jer Hrvati se kao dio Sarmata, sarmatskog etnosa, odnosno sarmatskog korpusa, u Tanajsu i zaleđu Tanajsa
izdvajaju po tome što su imali kontakte sa protoslavenima, odnosno vendima, na koji su prenijeli svoj jezik, svoju državnost, svoje običaje, a potom se i sami slavenizirali. I iz tog kontakta nastaju ne samo slavenski Hrvati, nego se to smatra početkom etnogeneze svih Slavena. Tako to navodi Majorov. I tako to treba iščitavati. U ovoj dilemi glavna povijesna spona, ključna obavijest prije Porfinogeneta. Dosad u nas zbog jugoslavenstva nepodobni i prešućeni sirijski biskup Zakarija Svetor, koji pismeno svjedoči da je u Stepskoj ravnici u sjevernu Azovsku obalu 559. godine prije Krista živio arijevski konjanički narod Hrvc. Hr-W-T-S. Posjećam da je negdje na tom području u blizini Azova u Tanajsu pronađene i famozne tanajske ploče sa imenima Horoatos, Horoatos i tako dalje. Znači svakom normalnom znanstveniku, to bi bilo dosta, da se na te dokumente ili arheološke ili pisane pozove. Na takve dokumente se službena hrvatska povijest ne poziva. Ali se pozivaju na južnoslavenstvo, bratimljenje sa Srbendama i tako dalje. To se logično nastavlja na već poznati natpis gradonačelnika Horoatos iz 2. i 3. stoljeća Luci Tanais kod sadašnjeg Rostova, također na Azovskom moru. Sve to zajedno znači da je kasnoantički narod predslavenskih Hrvata, Horoatos ili Hrvc, bio uz Azov bar 5 vijekova od 2. do 6. stoljeća, a već od 8. stoljeća. Hrvati su samostojni državotvorni narod uz Jadran. Time padaju dosad nametnute jugoslavističke bajke o našem podrijetlu zbog južnih selidbi i još neslavenskih Hrvata, vjerovatno u 7. stoljeću, direktno iz Azovskog obalnog istoka, a ne sa kontinentalnog slavenskog sjevera. Znači ne sa područja, tamo što kažu Libica, sa područja Krakova, Donje Poljske, Gornje Češke, sa područja Moravske, nego sa područja Tanajsa, Azova, eventualno Galicije i Karpata, ali onog prikarpatskog područja sa ukrajinske strane. Tamo gdje se nalazi, recimo, megalopolis Stilsko ili Plisnesk, tako, Dubrova. Evo. To govori da smo stigli kao konjanička, a možda dijelom i pomorska vojna organizacija, što potvrđuje Porfinogenet. Naime, postoje krčke legende koje govore o tome da su Hrvati došli lađama sa Crnog mora. I to prije nego što smo došli do zgora kao konjička sila. Porfinogenet navodi da je bilo u pitanju negdje oko 80.000 konjanika, ratnika koji su došli polaziti Avare. Ukrajinski arheolog i povjesničar Ores Korčinski govori o 100.000 takvih ratnika okupljenih iz drevnih hrvatskih plemena za koje možda vi nikad niste čuli: Lemci, Drevljani, Poljani, Trebovljani i tako dalje, Huculi i tako. Ja? Analogan je slučaj sa glasovitim pobjedničkom pločom perzijskog cara Darija I. Ahmeneida iz 6. stoljeća prije Krista kod Bagistana na gorju Zagros. Pazite, Bagastan, Bogostan, Bog, Božistan, Zagros, Zagorje, Zagreb, Zagora, na kojoj se, kao i drugim zapisima istoga vladara, navodi zemlja Haravatiš. Pa narod Harauvati i njihov vazalni voškovođa je vladar Harauvatim Bandaka Vivana. Bandaka, Ban, koji je vladao u ime Darija. Dok mnogi autori to smatraju sinonimima iranskih prahrvata,
slavisti ovo a priori odbacuju kao nemoguće, uz glavni argument da je to slučajna sličnost, jer je to bilo davno prije Slavena, a Hrvati su svakako Slaveni i tada im još nema niti traga. Ako slušamo Nevena Budaka, neće Hrvata uopće biti, niti ih je ikad bilo. Po istoj a priornoj logici ovo važi i za još ranije anale urarskog cara Sardura II. Kaldejskog iz 8. stoljeća prije Krista na vanjskoj stijeni u Kurdistanu, gdje je zapisan Šarmat Hurati ili car Urarta, a njihova država Huratina, odnosno Urarsko carstvo, i bojovnici Huratele. Zbog razmaka od puna 2 stoljeća prije Slavena, po tim je slavistima još manje moguće bilo kakva naša veza sa pismom huritskog kralja Tušrata Mitanca, svom bratiću faraonu Amenofisu IV. Ehnatonu iz 14. stoljeća prije Krista, gdje se po prvi put izrekom navodi etnički pridjevak Hurvuhe, što bi značilo huritski. Međutim, s nepristrana znanstvenog gledišta, bez ikakvih ideoloških predrasuda, ovjeravani vladarski dokumenti Darija Ahmenida iz 519. godine prije Krista, Sardura Kaldejskog iz 735. godine prije Krista i Tušrata Mitanca iz države Mitani iz 1375. po Kristu, podjednako su vjerodostojni, ali i nejasni, kao i široko uvaženi zapisi Porfirogeneta, Dukljanina i Tome Arhidžakona, pa sve za njih treba važiti isti ili sličan pristup. Oni se ne mogu a priori ni potvrditi, niti odbaciti neargumentiranim tvrdnjama da je apsolutno nemoguće i neprihvatljivo, samo zato što se ne uklapa u opće slavensku idilu današnjice. Eto, ništa se nije promijenilo od 1993. do danas kad Andrej Željko Lović piše ovaj tekst. Oni se mogu realno potvrditi ili opovrgnuti tek drugim neovisnim i paralelnim proučavanjem, odnosno više discipliniranim egzaktnim metodama iz arheologije, antropologije, etnokulture, biografije, genetike itd. Odakle Slaveni, podastrite već jednom dokaze. Vi možete uposliti genetičare kao što je Jurić, koji je inače genetičar stoke, da vrši genetska ispitivanja, Rudan, koji za svoje laganje u genetičkim istraživanjima dobije Medlis kao nagradu za svoj rad i smanjivanje neslavenskog udjela u haplotipovima u genetskoj slici Hrvata. I možete jednoga poštenog domoljuba Ivana Mužića upregnuti u to lažno kolo autohtonosti Hrvata, na čemu ćete ponovo graditi neku novu Iliriju, Balkaniju i tako dalje, ili doći do ovakvih pojava burina kao što sad mulja admiral Davor Domazet Lošo, a da ne govorim Goran Šarić i ona tamo istočna bagra. Jel? Znači dajte dokaze. Dajte dokaze da Zaharija Sretor, kada je napisao konjanički narod Hrc, nisu Hrvati. Taj narod je zabilježen kod Azovskog mora, odnosno u zaleđu Tanajsa, a tamo su pronađene i tanajske ploče na kojima piše Horvatos. I koji je sad to narod? Jer sve ovo što smo nabrali može biti nekakvih 100 naroda. Pa jasno je da je to jedan te isti narod koji ima razvojnu fazu, odnosno svoju etnogenezu. Metodološki zaključci. Najviše protudokaza antičkom predslavenskom podrijetlu Hrvata dosad su iznijeli lingvisti, ali njihova znanstvena dokumentiranost prilično oskudna i slabo uvjerljiva, većinom kao a priorne verbalne tvrdnje. Ja tvrdim to što tvrdim. Iz ostalih struha gotovo je da i nema izravnih egzaktnih dokaza. Tada još, 1993. kad su Jugoslaveni bili iznenađeni tim što se događalo, se nisu dali. Osim ideološko-političkih predrasuda i praktičkih cehovskih interesa slavista.
Baš to oštro suprotstavljanje lingvista bilo kakve mogućnosti predslavenskog podrijetla antičkih Hrvata u stvari prikriva njihovu svijest da će konačni i jasni dokazi o našoj predslavenskoj etnogenezi u budući imati daleko sežne reperkusije za napose izmanipulirani i nametnuti srpsko-hrvatski jezik, danas još eufemistički prekriven kao takozvani novoštokavski standard. Evo, nedavno smo donijeli deklaraciju o hrvatskom jeziku, zaštićen je nastojanjima našeg Drage Štambuka, zlatni niz čaka i što. Uspjeli smo to staviti na popis UNESCO-ve zaštićene baštine. Imamo svoj hrvatski jezik, ko nam šta može. Srbi mogu sad pisati šta god hoće, mogu Marulića i Gundulića proglašavati Srbima koliko god hoće, to služi za njihove interne stvari, od toga se ne trebamo uopće sekirati jer je to potpuno bezvredno. Danas je izvan lingvistike uglavnom iscrpljena mogućnost očekivanja bilo kakvih novih dokaza za isključivo slavensko podrijetlo i srednjovjekovnu starost Hrvata, dok se naprotiv znanstvena dokumentacija u prilog antičko-predslavenske etnogeneze hrvatskih predaka danas nakon ukidanja jugoslavenskih zabrana sve više umnožava i metodološki poboljšava. U takvoj situaciji bez perspektive da bi sačuvali svoje interese, ortodoksni panslavisti Jugoslaveni već posežu za oprobenim metodičkim smicalicama i pseudoznanstvenim podvalama, dobro poznatim i sličnih slučajeva u drugim strukama. To su tri glavna načina kojima slavisti spašavaju i produžuju svoje postavke te nastoje potisnuti predslavensku etnogenezu iz hrvatske javnosti. Prvo, sustavno prešućivanje i zaobilaženje svih nepoželjnih dokaza i navođenje isključivo onih podataka koji su u prilog srednjovjekovnih slavenskih Hrvata. Drugo, njihovo duhovito nadmudrivanje i verbalne akrobacije su u egzaktnim znanostima već davno poznati postupak nekompetentnih autora za prikrivanje dvojbenih i nedokazivih tvrdnji bez konkretne dokumentacije. Ajmo, sad ćemo se narugat, Horvatos zamisli 2. 3. stoljeće prije Krista, kako to, Slavena eventualno da ima u 4. a oko 6. stoljeća ono možda. Ja? A kad ih pitaš da proučavaju zaista slavenske korijene Hrvata, da nešto kažu o velikoj Hrvatskoj, odnosno zapadnom dijelu te velike Hrvatske, bijeloj Hrvatskoj u transkarpatskom području, onda tišina, muk. Nešto tamo blizu lužičkih Srba, ovo ono, spustili se mi, spustili se Srbi, bratimili se, ljubili se. Treće, tvrdi argumenti. Prijetnje i prisile sa ideološko-političkom pozadinom su krajnje znanstvena degradacija totalitarnih režima, već poznata i provjerena u 72 godine Jugoslavije, gdje su dokazi istine u etnogenezi bile čak i likvidacije nepoželjnih povjesnika, kao što su ubojstvo Kerobina Šegvića, pa proglašavanje državnog neprijatelja Stjepana Krizina Sakača zbog brojnih članaka u iranskom podrijetlu Hrvata, pa ubojstvo Milana Šuflaja, pa ubojstvo Ivana Pilara, pa ubojstvo Ivana Guberine i njegovih zatvorenih 14 uznika koji su bili sa njim i Pilarom zajedno, pa ubojstvo Mihaila Lovrića 76. Pa onda u Hrvatskoj državi otpuštanje sa posla i Andrije Željka Lovrića i Ivana Biondića i progon Mate Marčinka i ruganje akademiku Mirku Vidoviću i tako dalje. Hrvatski slavisti ne odustaju od svojih starih navika. Naravno, Tito i partija, omladina, akcija. S objektivnog i nepristranog znanstvenog gledišta, po danas poznatoj dokumentaciji moguća je ova globalna prosudba o podrijetlu Hrvata. Postojanje etničkih predslavenskih Hrvata je znatno vjerovatnije nego njihovo isključivo slavensko i kasno srednjovjekovno podrijetlo. Sad se to
gura 7. stoljeće kao maglovito, ma i 9. je maglovito, možda 10. 11. Evo Neben Budak neki dan u novinama napiše, u večernjim ili jutarnjim izađe naslov Kralj Tomislav Kunji na Duvanskom polju, to je science fiction. Njega slušajte, Hrvati. Slušajte Nevena Budaka i nećete više biti Hrvati. Neće baš više biti, to će biti science fiction. Među mogućim antičkim iskonima Hrvata, iransko je razmjerno najmanje nevjerovatno. To smo već citirali, kaže Radoslav Katičić u jednim novinama 1991. godine. Zamisli to reći. Kad si suočen sa dokazima, onda kažeš iranska teorija je najmanje nevjerovatna. Samo da ne bi rekao iranska teorija je vjerovatna. Evo, eto ti, govor CKSHU. Mislim, katastrofa. I neko se poziva na tog Radoslava Katičića kao velikog profesora, emeritusa, akademika, facu, partizan ljudi, Jugoslaven, ništa, nula. U različitim mogućim varijantama takvi antički prahrvati su barem u jednoj razvojnoj fazi prošli kroz staro iranske razdoblje Ahmeneida. Također i pojava hrvatskih predaka vjerovatno nije bila brza i jednostruka, nego su se i prije potpuno oblikovali u više razvojnih faza, koje završavaju u srednjovjekovnoj Hrvatskoj asimilacijom kroatiziranih Ilira i Slavena. Najviše je nejasno i slabo dokumentirano ključno doba od antičkih prahrvata do srednjovjekovnih Hrvata između 4. stoljeća prije Krista do 1. stoljeća po Kristu, kamo treba usmjeriti glavna buduća istraživanja da se dokumentirano poveže taj missing link, odnosno nedostajeći lanac u etnogenezi Hrvata. To je riješio Aleksandar Majorov 2006. godine sa sjajnom monografijom njegovog tima sa Univerziteta St. Petersburg u Rusiji, gdje se i čuvaju tanajske ploče u muzeju Ermitaž. Njegov tim u kojem su sudjelovali Denis Alimov i Andrej Dvorničenko u toj monografiji koja je naslovljena Velikaja Horvatija, odnosno Velika Hrvatska, donose razrješenje, odnosno nalaze ovaj nedostajući vez, odnosno taj missing link koji je 1993. godine ovdje bio preporučen od Andreja Željka Pavlića, vrsnog znanstvenika s instituta Ruđer Bošković, da se takav jedan missing link ili nedostajući dio ili lanac, kako god hoćete pronaći. Moje ime je Marin, možete me zvati Katoliban, ovo je arhiv hrvatske iranistike. Do sljedećeg videa, Bog i Hrvat.